28 poslanika u predstavničkom domu glasalo je za prijedlog zakona o izmjenama i dopunama izbornog zakona BiH, kojim je između ostalog predloženo uvođenje skeniranja glasačkih listića s ciljem otklanjanja mogućih nepravilnosti prilikom glasanja. Od 2014. godine Savez za bolju budućnost zagovarao je jaču kontrolu izbornog procesa, a kako bi se zaustavila krađa glasova. Svi listići koje glasači ubace u kutiju će biti skenirani elektronski i tu je krađa, odnosno mogućnost da krađu malte neisključene i ja sam siguran da smo imali ovaj sistem 2010. da bi Fahrudin Radončić tada bio izabran za predsjednika, jer je bio izabran za člana predsjedništva, ali imali smo jednu ogromnu krađu glasova te godine. Volja birača će konačno biti ispoštovana jer će biti spriječene manipulacije uvođenjem video nadzora na glasačkim mjestima, skeniranjem glasačkih listića, ali i dupla kontrola ličnih dokumenata. Bosni i Hercegovini treba promjena izbornog zakona u smislu da imamo puno više transparentnosti i puno više mogućnosti da se glas običnog čovjeka na kraju pika. Iz SDP-a poručuju da je ovo veoma važan korak jer izbore treba da odlučuju birači, a ne brojači. Na ovaj način će se uvesti maksimalna transparentnost u izborni proces. Predloženim zakonom predviđeno je uvođenje tehnoloških novina poput optičkog skeniranja glasačkih listića, uvođenje biometrijskih čistača otisaka prsta i videonadzora. SNSD-ovi poslanici su protiv ovog zakonskog prijedloga, a s druge strane šef kluba poslanika SDS-a Aleksandra Pandurević kaže da postoje brojne nepravilnosti koje se odnose na dobijanje glasova na izborima, te da je dobro ukoliko parlamentarna skupština usvoji izmjene izbornog zakona prema kojima će se glasački listići skenirati. Predstavnički dom usvojio je zaključak da se ovaj zakonski prijedlog uputi Domu naroda na razmatranje po hitnom zakonodavnom postupku.